Dragi prijatelju, danas želimo razmišljati o nečemu što utječe na mnoge živote, migrenama. Znamo da ovo stanje donosi bol i nelagodu, ali najviše od svega, želimo zapamtiti da postoji nada i isceljenje. Bog je Bog obnove i brine o svakom detalju našeg života, uključujući naše zdravlje. Dok se okupljamo u molitvi, prepustimo mu svoje boli i brige, vjerujući da njegova moćna ruka može donijeti olakšanje i preobrazbu. Otvorimo svoja srca da primimo isceljenje koje Bog ima za nas, vjerujući da je, čak i u najtežim trenucima, On uz nas. Tražimo zajedno mir i radost koji dolaze iz izliječenog srca. Neka Kristovo svjetlo osvijetli naš put, donoseći utjehu i obnovu. O Gospodine, u ovom trenutku dubokog razmišljanja, okupljamo se u duhu, tražeći Tvoje svjetlo i Tvoje isceljenje. Neka Tvoja božanska energija teče preko nas, donoseći olakšanje i utjehu svima koji pate od migrene. Svjesni smo da je svaka bol poziv na preobrazbu i molimo da Tvoja moćna ruka dotakne svaku napaćenu glavu, donoseći mir i spokoj. Zahvaljujemo Ti za svaki dah, za svaki otkucaj našeg srca, koji nas podsjeća da smo Tvoji sinovi i kćeri, stvoreni na Tvoju sliku. Neka se naša zahvalnost digne poput slatkog mirisa, dopirući do Tvog prijestolja milosti. Neka osjetimo Tvoju isceljujuću prisutnost, koja rastjeruje mračne oblake boli i donosi jasnoću i svjetlo svakoj misli. Oče, znamo da bol može biti težak teret, ali molimo Te da nam pomogneš nositi ovaj teret s vjerom. Neka se svaka prolajvena suza pretvori u svjedočanstvo nadvladavanja i da svojim iskustvom možemo odražavati Tvoju slavu. Neka naša vjera postane melem, koji liječi ne samo naša tijela, nego i naše duše. Molimo se, Gospodine, da nas Tvoja mudrost vodi u traženju liječenja i rješenja. Neka imamo razboritost da izaberemo što je dobro i zdravo za nas, i neka svaki korak bude obasjan Tvojim svjetlom. Neka medicina i duhovnost hodaju zajedno, u harmoniji, kako bi donijeli isceljenje koje nam je toliko potrebno. Usred boli, neka smognemo snage da se povežemo s Tobom. Neka svaka molitva bude poveznica između neba i zemlje, most koji nas vodi do Tvoga mira. Neka čujemo Tvoj glas kako šapće u našim srcima, uvjeravajući nas da nismo sami na ovom putu. Zahvaljujemo Ti, Gospodine, za svaki trenutak olakšanja koji smo ikada doživjeli i za svaki znak nade koji stoji pred nama. Neka budemo zahvalni za male pobjede i velika postignuća, shvaćajući da je svaki korak prema ozdravljenju odraz Tvoje bezuvjetne ljubavi. Molimo van koji se također suočavaju s ovom bitkom, da Tvoja samilost obuhvati svakog od njih. Neka se kolektivna bol pretvori u potragu za isceljenjem, jedinstvom i ljubavlju. Podržavajmo jedni druge, razmjenjujući iskustva i pružajući utjehu, kao braća i sestre u Kristu. O Bože, neka nas Tvoj Sveti Duh okruži svojim zaštitnim plaštem. Neka se negativne energije raspijarše oko nas, dajući mjesto svjetlu koje dolazi od Tebe. Neka stvorimo okruženje mira i ljubavi u našim domovima, gdje bol nema dominaciju i gdje može prebivati isceljenje. U svakom trenutku boli sjetimo se Tvog obećanja da ćeš biti uz nas u svim okolnostima. Neka naša vjera ojača, čak i kad se dignu oluje, i neka nađemo utočište u Tvojim vječnim rukama. Neka se naša nada obnavlja svaki dan, poput sunčeve svjetlosti koja izlazi nakon tame. Neka budemo instrumenti isceljenja u životima drugih, održavajući Tvoju dobrotu i suosjećanje. Neka riječi ohrabrenja i ljubavi uvijek izlaze s naših usana, donoseći utjehu onima koji pate. Neka naše vlastito iskustvo isceljenja postane snažno svjedočanstvo Tvoje veličine. O Gospodine, neka naši životi budu pjesma hvale Tebi, čak i u teškoćama. Neka prepoznamo ljepotu koja postoji u borbi i snagu koju nalazimo u Tvojoj prisutnosti.
Neka svaki dan bude prilika da ti se još više približim, tražeći cjelovito iseljenje koje dolazi iz tvog srca. Zahvaljujemo ti, Gospodine, za svaki dan koji nam daješ, za svaku priliku za život i ljubav. Neka naša zahvalnost preplavi, dotičući živote drugih i donoseći svjetlo tamo gdje je tema. Neka uvijek budemo zahvalni, prepoznajući da je iseljenje dar koji dolazi od tebe. Neka tako bude, s vjerom i nadom idemo naprijed, uzdajući se u tvoju dobrotu i ljubav. Neka nas tvoj mir obavija i neka nas tvoja svjetlost vodi, danas i uvijek, u svakom našem koraku prema ozdravljenju i cjelovitosti. Gospodine, dolazim ti otvorenog srca punog vjere, tražeći ozdravljenje od migrene koja je pogodila tolike živote. Neka svaka osoba koja doživi ovu bol nađe olakšanje i utjehu u tebi, Gospodine, kako bi se mogla u potpunosti posvetiti svojim svakodnevnim zadacima bez težine ovog stanja. Molim da tvoje svjetlo obasja van koji se svakodnevno suočavaju s izazovima zbog migrena. Neka se svaka bol, svaka nelagoda pretoči u snagu i odlučnost da idemo naprijed, uvijek tražeći najbolje za sebe i van oko sebe. Neka ovo iseljenje postane put oslobođenja i obnove. Gospodine, neka oni koji pate osjete tvoj oporavljajući dodir, koji donosi mir i spokoj usred oluje. Neka vjeruju u njegovu dobrotu i njegovu sposobnost iseljivanja, znajući da nisu sami na svom putu. Njegova prisutnost naše je utočište i snaga. Pozivam sve da se posvete potrazi za iseljenjem, ne samo fizičkim, već i duhovnim. Neka se ujedinimo u molitvi i djelima koja promiču zdravlje i blagostanje, prepoznajući da pravo iseljenje dolazi iz srca koje vjeruje u tebe. Neka svatko osjeti ovu obnavljajuću silu u svom životu. Molim da svi budu vođeni vjerom, da ta vjera postane gorivo za suočavanje s izazovima koje nosi migrena. Neka se trenuci boli pretvore u prilike za rast i učenje. Gospodine, pomozi nam da iza boli vidimo svrhu koju ona može otkriti u našim životima. Neka nada cvijeta usred poteškoća i neka svatko nađe utjehu u obećanjima koja nam je Gospodin dao. Neka lijek za migrenu postane opipljiva stvarnost i neka budemo svjedoci značajnih promjena u našem zdravlju i dobrobiti. Gospodine, ojačaj naše povjerenje u tebe u ovom procesu. Neka se svaka osoba svakodnevno posveti njegovanju zdravih navika, uvijek tražeći njegovo vodstvo. Neka se hrana, odmor i tjelesna aktivnost smatraju bitnim dijelovima ozdravljenja. Sjetimo se da je briga za naše tijelo također briga za naš duh. Gospodine, blagoslovi umove onih koji pate od migrene, donoseći jasnoću i olakšanje u njihove živote. Neka zbunjenost i nelagodu raspijarši tvoja svjetlost. Neka svaku negativnu misao zamijene riječi života i nade, dopuštajući vjeri da prevlada nad boli. Molim Gospodina da ojača duh svake osobe, pomažući im da se posvete traženju iseljenja svaki dan. Neka pronađu nove načine da se nose s krizama, uvijek usidreni u sigurnosti da je ozdravljenje moguće i da je njegova milost dovoljna. Neka se zajednica okupi u međusobnoj podršci, razmjeni iskustava i bodrenju jedni drugih na ustrajnost. Neka zajedno izgradimo okruženje ljubavi i razumijevanja, gdje se svaka osoba može osjećati dobrodošlom i osnaženom na svom putu. Gospodine, neka nam solidarnost i empatija budu vodilje. Pozivam sve da se prepuste ovom putu ozdravljenja, vjerujući da je Gospodin s nama na svakom koraku. Neka jedinstvo srca i namjera rodi plodove zdravlja i obnove. Neka predanost ozdravljenju bude i predanost životu, radosti i nadi. Neka se svaki dan, kad se probudimo, sjetimo koliko je važno posvetiti se ovoj potrazi. Neka nas zahvalnost za svaki mali napredak motivira da idemo naprijed, čak i usprkos poteškoćama. Gospodine, neka naša vjera bude svjetlo koje nas vodi usred tame.
Na kraju, molim da lijek za migrenu postane stvarnost za sve nas i da možemo slaviti svaku pobjedu, ma koliko mala bila. Neka naši životi budu svjedočanstvo tvoje dobrote i moći i neka se uvijek sjećamo da u tebi nalazimo pravo ozdravljenje. Dragi prijatelji, hvala vam što ste ovdje s nama u ovom trenutku molitve. Uvijek je zadovoljstvo imati svakoga od vas. Danas slavimo ozdravljenje migrene i želimo vas potaknuti da i dalje molite i vjerujete u ozdravljenje u svom svakodnevnom životu. Ne zaboravite da je, čak i u teškim vremenima, vjera svjetlo koje nas vodi i jača. Ako vas je dirnula ova molitva, nemojte se ustručavati podijeliti ovaj video s prijateljima i obitelji kojima također može koristiti. I, ako se još niste pretplatili na naš kanal, iskoristite priliku da to učinite sada, tako da možete biti u tijeku s našim sljedećim molitvama i razmatranjima. Nastavimo zajedno tim putem vjere i zahvalnosti. Hvala vam puno i vidimo se sljedeći put.